Ovo je Intervju 20 u kojem se obećanje ispuni. Prvo smo sretni što smo donijeli jednu takvu odluku, pa smo onda sretni da smo to obećanje izvršili. I ono što mi je drago, da će jedan takav sportaš, sigurno najbolji košarkaš u Bosni i Hercegovini, napraviti jednu pravu karijeru i neovisno šta on sve ima u životu, ja mu želim sve najbolje, ipak će ovo biti prva nekretnina uknjižena na njegovo ime na neki način ovdje, da je to dobio od svog rada. Fin gest od gradonačelnika i da ti kažem, dijete je zaslužilo i nek ima nešto u životu. Potpuno ispravna odluka od gradonačelnika i za svaku je pohvalu. Smatram da je to dobar potez za postek mladim ljudima da se trude u tom sportu i Dženan Musać će sad na svjetsko prvenstvo gdje će svjetlati obraz i Bosne i Hercegovine i Bihać. Ovo je emisija u kojoj je šampion cijenjen i nagrađen. Uvijek treba nekako izvlačiti neke pozitivne stvari s toga, tako da sam ja jako zahvalan što sam prvenstveno građanin Bihaća, onda Bosni i Hercegovine, i što sam ovo sve uradio da zaslužim upravo ovaj stan, tako da jednostavno preponosan sam na grad Bihać. Ovo je Intervju 20 o najboljem europskom kadetu, mladom zlatnom košarkašu reprezentativcu Dženanu Musi. Ja mislim da sam najbolji igrač na svijetu, kad izađem na teren, kogod je ispred mene, ja jednostavno mislim da sam ja bolji jer ne bi igrao košarku da ne mislim tako. Dakle, rekao si nakon Sedevite, odmah NBA. Da. Kad? Pa nadam se za 2 godine. Nadam se za 2 godine, to je... Znači ovo 2 godine ćeš ostati u Sedevite, da. Ne misliš mijenjati klub? Ne mislim. Ma kakva ponuda došla, ja mislim da sam u Cedeviti jako sretan i zadovoljan i mislim da s Cedevitom u ove naredne 2 godine želim da ispunim sva njihova očekivanja i da sam na raspolaganju u klubu. Kako si se osjećao u onom trenutku, dakle, kada su vas Sarajevije dočekale 50, a neki kažu i 60.000 ljudi da je bilo u Titovoj ulici? Adrenalin je pucao, tako da mi nismo bili svjesni, nevjerovatno. A kako je selektoru bilo s vama? U početku jako loš, jer mi smo došli kao individualci, kao Njegoš Sikraši. Mladi. Da, Njegoš Sikraši bio zvijezda u svom timu, ja sam bio zvijezda u svom timu, sad nije bio zvijezda u svom timu. Ali mi nismo još bili svjesni da je Josip Panđa tu zvijezda i Enes Namanović. Glavna zvijezda. Tako da nema zvijezda kod njih. I mi smo došli i pokušali da nešto izgradimo svoje, ali nismo uspjeli. Vrlo brzo je on nas pustio na zemlju i pokazao gdje smo mi zapravo. I upravo zbog toga, zato što su oni Enes Numanović nas pustili na zemlju i pokazali nam pravi put koji moramo ići na evropskom prvenstvu, mi smo uradili što su oni pokazivali i osvojili smo. Moram naglasiti da ove godine već ja priključujem seniorskom timu i nakon U17 prvenstva. Znači nakon svjetskog prvenstva? Nakon svjetskog prvenstva idem na odmor u Bihać na 20 dana i onda idem u seniorsku reprezentaciju za kvalifikacije za narodni basket. Priču o tome kako snovi postaju stvarnost ispričanu samo u emisiji Intervju 20 obavezno gledajte u srijedu 1. juna u 21:10 na BHT1.